U Centru za odgoj i obrazovanje ovih je dana i tekako radno. Pored redovnog programa, učenici centra pripremaju se za veliku stvar. U tijeku je stvaranje novog petog ansambla HNK Ivana Plemenitog Zajca, kojeg će činiti osobe s teškoćama u razvoju od dobi od 15 do 25 godina. Lorena i Đani na dobrom su putu prema svjetlima kazališnih dasaka. Radionice se je pa jako dobro osjećam i ovdje mi je jako dobro s njima. Ovdje plešem i tako, repam, plešem već hip-hop, braindance-am, jako lijepo pjevam. Super, kako se tebi ovdje sviđa? Što si do sad naučio? Tu je jako lijepo, jako puno toga sam naučio. Drago mi je što sam sa ovom djecom. Mogu pomoći i puno toga sam naučio. Što najviše voliš raditi ti? Ja, krojiti, šivati, nabaviti modom, dizajnerom, puno toga. Reci mi, kako su ljudi danas obučeni? Daj malo jednu svoju ovako procjenu. U ovo nas vrijeme, pa volio bih da je malo ponako svježije, ali nadam se da će biti bolje. Evo, reci mi, kako je buduća pjevačica obučena ovako? Daje malo cijenije stil, malo njezin. Pa, evo, na primjer, sviđa mi se njezina majica koja je jako fora. Nije baš nešto malo petjerano obučena, ali ok, za ovakve stvari ok je obučena. I tako, kad Đani ne razmišlja o modi, a Lorena o pjevanju, uče u glumi. S djecom rade glumci Riječkoga kazališta. Izvrsno je, ono motivirajuće, oni su toliko puni samopouzdanja, oni se vole, samo se grlimo, svima govorimo jedni drugima bravo i ja se svako jutro probudim sa nekim da me nešto boli, njima ništa nije, oni su u odličnoj formi, vježbamo, igramo se, stvarno je, mislim da ćemo nekak na kraju mi koji evo s njima radimo više profitirati od ovoga, jer stvarno od njih dobivamo onako 500%, super su. Aktivnosti projekta Peti ansambl započele su 8. veljače, a trajat će 18 mjeseci. Nositelj programa su grad Rijeka i HNK, dok se odvija pod okriljem EPK-ovog programskog pravca Kuhinja, koji se bavi ranjivim skupinama društva. S obzirom da će se program nastaviti, da se poveća vidljivost, dakle da su ova djeca sposobna da mogu raditi bilo šta u životu, da nemaju ograničenja kao što možda društvo nekada to misli o njima, i mislim da pogotovo zato što je kazalište u pitanju, da će dobiti putem kazališta najveću moguću vidljivost koju do sad nisu sigurno imali. Daleko zemlje, na vrhu najviše planine, bio je mračan dvorac u kojem je živjela zla mačka. Zla mačka. Svakoga dana zla mačka bi stala ispred ogledala. I upitala bi pitanje. Ogledalo, ogledalo, ko je najljepši? Kuljica. Ogledalo bi u tvarno skupnice. U dvorcu živjela je prekrasna dvorca. Najljepša u cijelome kraljevstvu. Snjeguljica. Mačeha je bila strašno ljubomorna na svoju početku. Ljubomorna. Nije mogla podnijeti tu ljepotu. Riječ je o projektu Peti ansambl, koji je zapravo proistekao iz projekta sufinanciranog od Europskog socijalnog fonda i jednim dijelom Ministarstva kulture, umjetnosti kulture za mlade. A riječ je o programu rada sa polaznicima Centra za odgoj i obrazovanje iz Rijeke, polaznicima sa posebnim potrebama koji rade po programu Glumačke akademije. Pored Glumačke u centru se odvija i krojačka radionica, usko povezana s kazalištem. I radionica se odvija
djelomično u ovom prostoru, djelomično u Kraljevačkoj radionici kazališta. I tjedno, na tjednoj suradnji mi surađujemo i provodimo, realiziramo projekt koji je zacrtan u ovom cijelom projektu. Dakle, sa desetak sudionika u ovom projektu u radionici kostimografije provodimo sve ono što je potrebno da bi učenici s pozicije ovoga stručnog učitelja škole, dakle svih zaposlenika koji sudjelujemo u tome, da naučimo razliku između izrade klasičnog kostima za neku kazališnu predstavu, odnosno i onoga što mi provodimo kroz rad klasična proizvodnja, proizvodnja pod navodnicima, naučiti učenike kako se proizvodi klasična izrada odjeće. Ja sam dole razgovarao sa par učenika, imam i Džani je tako ovdje, rekao mi da obožava modu, malo mi je dao neki savjet kako se obući, vjerujem da je Bravo. I dobar učenik ovdje. Da, Džani je jako dobar naš učenik, ovoga, nakon završenog obrazovanja kod nas se nalazi sada na stručnom osposobljavanju, on mi je pomoćnik, ja kad usudim se u određenim trenucima prepustiti njemu radionicu, on ostani sa učenicom, radi jako odgovoran, ovoga, i dobro obavlja svoje poslove, tako da mislim da je dobar pogodak i za njega i za nas u njegovom životnom razvoju, a i provedbi ovoga projekta. Peti ansambl je u početku trebao uključiti 10 polaznika, no zbog velikog interesa u program je uključeno puno više djece. Ovo je zaista, ovaj europski projekt Grada Rijeke i Hrvatskog narodnog kazališta je u stvari prilika da se ovi mladi ljudi sa teškoćama i s invaliditetom uključe na tržište rada. Evo, ovo su pripremne radionice koje će u stvari njih osposobiti sa znanjima, vještinama, navikama upravo za možda budući rad u kazalištu. Tako da izuzetno su nam važne. Europski projekt Peti ansambl u sklopu poziva Umjetnost i kultura za mlade sufinancira Europski socijalni fond te Ministarstvo kulture Republike Hrvatske u okviru operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali. Ukupna vrijednost projekta iznosi gotovo 800 000 kuna, a od čega je iznos EU potpore 680 000.